Dobar dan. Živimo u 2019. godini. Trgovine su pune biljne hrane, police su doslovno prepunjene, hrpa hrane se i baca, tržnice su pune biljne hrane. Vrtovi od nekima od nas koji su sretni da ne žive na asfaltu su puni hrane. Ne živimo u radikalnim klimatskim uvjetima gdje su temperature toliko niske ili visoke, gdje su poplave ili suše da ne može ništa niknuti. Pa zašto onda na dnevnoj bazi našu proteinsku i drugu hranu nabavljamo upravo iz životinskih izvora koji su morali nastati klanjem, mučenjem, ubijanjem, proljevanjem krvi? Iako već vjerujemo da i biljke imaju osjećaje, da salatu zaboli kad ju odražemo, da cvijet zaboli kad ga odražemo, zašto onda barem ne idemo putem da činimo manje zla kad već ne možemo u potpunosti prestati činiti zlo? Jer istina je, imamo potrebu koju ne možemo samo tako prekinuti, da se vozimo u autima koji možda imaju kožne dijelove, da pijemo lijekove koji su testirani na životinjama. Pa kad već ne možemo preko noći promijeniti svijet, zašto ne bismo korak po korak jednostavno činili manje zla? Mit je srušen da nam za zdrav život trebaju nužno životinski proteini. Ne postoji veliki svjetski pomor ljudi koji se hrane veganski, odnosno biljnom hranom, samo zato što godinama ne uzimaju životinske proteine. A osim brige za životinje i za to da činimo manje zla drugim osjetilnim bićima, sjetimo se i naših prijatelja, naših osjetilnih bića koji su ljudi koji rade u tim klaonicama na svakodnevnoj bazi 8 i više sati dnevno, zamotani u kute, radna odjela natopljena krvlju, u tim nimalo mirisnim radnim uvjetima, kako pakiraju na dnevnoj bazi i dalje nemirisno to meso za naše tanjure, koje zamiriši tek kad ga ispečemo na finom biljnom ulju, popaprimo, posolimo, možda zamotamo u ružmarin ili bosiljak. Zašto onda ne bismo i tim ljudima u nekoj bliskoj budućnosti omogućili da rade neki drugi posao, ugodniji, mirišljiviji i koji nema za posljedicu toliko zla za druga živa bića na planeti? Ako se slažete s tom idejom, dođite na prosvjed za zatvaranje svih klaonica. Mi to možemo, ne moramo preko noći, ali možemo korak po korak.